sa svojim bijelim, imali bijeli, imali Sajde svojim vijača. Bijeli, jel? Ima i Gal, ima danas dosta publike iz Mrkonjić grada i Banja Luke i širi. Neka budu pripremni odmah za četvrtu borbu, četvrti par Šake, Babin Putok sa svojom kobrom i Stefan Trkulja sa svojim putaljem. Je li gotovo? Jeste, evo kaži Kike, pišemo pobjedu bijelome od Saida Halilovića. Hari će tu pomoći Milanu Galiću, njegovom žuje više sreće drugi put. Žuje su rijetko izdavale, ali ne znam šta je danas i Gale kaže, malo se čudi, ali eto, bit će još korida naredne godine. Ako hoće, hoće, ako neće, zna se gdje će domaći i najbolje mesna industrija Bajra. Ne možete i navući, dovući koliko mi možemo poklati i lijepo pripremiti, taka je poruka mesna.